Za treći poljski karneval prije svega pripremili smo dobru zabavu. Imat ćemo na raspolaganju vidjeti cirka 23 grupe koje će biti učesnici karnevala. Grupe dolaze sa riječkog područja, Slovenije, okolice Pule, Raklja, Karnice, Lišnjana, iz Podgača gdje se je javila jedna grupa. I u stvari bit će naša grupa Veli Vrh Almade, čiji sam isto tako član. Ona dolazi sa jednom prekrasnom maskom, legenda o areni, nosi naziv. Priča se kako su vile napravile arenu. Nećemo puno otkrivati tajnu maske, samo znamo da će biti legenda o samoj areni. Maska, kostimi vila su prekrasni, isto tako kao i kostimi ostalih učesnika karnevalske grupe Veli Vrh Almade. Što se tiče karnevalske grupe Veli Vrh Almade, ona je u Puli već 15 godina od kad postoji. Ove godine ima jedan lijepi jubilej, 15 godina maškara u gradu Puli, Velu Vrhu. Pohodili smo i Buzet, ovaj puta ćemo isto pozdraviti Buzećane koji su nam bili dobri domaćini kad smo bili. I od tada, znači 9 godina smo već na riječkom karnevalu, što nas isto čini zadovoljne, jer ipak predstaviti svoj grad Pulu u Rijeci na riječkom karnevalu, ipak je to jedan plus ovim ljudima koji se bore pripremiti za sve to skupa, a isto tako hvala ovom gradu Puli i turističkoj zajednici koji ih podupiru na svoj način. Što se tiče broja na riječkom karnevalu, još uvijek ga nemamo jer je izbor sutra, pa sutra ćemo dati koji ćemo biti redni broj, tako da ćemo vas obavijestiti da možete i vi i mi obavijestiti naše građane koji nas svake godine dođu vidjeti u Rijeku na riječki karneval. Ja bih iskoristio ovu priliku da pozovem ne samo sve maskirane grupe, nego sve građane grada Pule, da neka se maškeraju, neka dojdu, neka daju pulskom karnevalu dio sebe, jer ipak je to jedno petogodišnje doba. Bimo rekli kad se more reći i u noća se ne more reći druge dane. Ljude ću posebno pozvati 28. na spaljivanje pusta na Velom Vrhu, gdje će biti dobra zabava, gdje će biti muzike, plesa, svega, gdje će se pročitati Šentenca, Pustu, Ladro, Lenkoviću, Ina, Hepima. Karnevalske grupe se okupljaju između 10:30 i 11 na Karolini, gdje će se onda grupirati, dobiti sve što je potrebno i kreću prema Portarati, proći će ispred arene gdje je prva manja pozornica gdje će se predstaviti i nastavljaju do Portarate gdje će svirati Night Express i biti maskenbal.